Da. Ja. I ti psići danas su ovi mobiteli i internet s kojim se roditelji često zabavljaju pored djece. I dijete se mora natjecati sa smartfonom u odnosu na pažnju roditelja. Ali nije mu lako. Pokušava non stop doći do roditelja, a roditelj je zabavljen s nečim drugim. Problem je, ne samo ne pokušava, nego u jednom trenutku ne pokušava više. Tada se dogodi najteža promjena koja vodi u ovu nečistoću, a to je da dijete odustane i bavi se svojim životom. I onda kad ga ti želiš odvojiti od tog njegovog psića, on više ne želi. Jer nema povjerenja da će se tamo nešto dobro dogoditi, jer je tamo isprobao sve i tamo se dogodio lom i on se više ne može vratiti, ne želi se više vratiti. I tada u tom trenutku nije više moguće bez neke treće snažne sile. A ta treća snažna sila je Isus koji najprije pomaže roditelju, najprije pomaže majci. Znači ona se najprije mora promijeniti, da dijete opazi, aha, ja bi se mogao vratiti jer se tamo dogodila promjena.